Sad nas je Sivler Bull ispoštovao i svaki put nam je dao nož što ne znači da će nam sad dati nož, ali s obzirom da ste tražili, mi ćemo otvoriti ove kutije. Ok, let's go. Jedna. Jedan nož, dva noža. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. Šta bi ovo? Šta bi ovo? Dva noža. Dva noža. Samo ovako. Evo ide. Samo ova <laughs> Kićanović Kićanović braćo moja dobra <laughs> Evo ti Dva noža braćo Dva noža Dva noža Kićanović Ja to zovem Kičanović. Ne znam kako vi Dakle znači ljudi unemam se Ili ova kutija Ili ultraviolet case Donosi vam nož 100%, znači 90% situacija vam, ono, vam donosi nož. Gde još greše ljudi? Sad ću da vam objasnim. Gde još greše ljudi? Ljudi greše uh, jer su u fazonu, ok, dao sam 100 dolara, dobio sam 190 dolara i to je to, tu stajemo. Ne, kad vam sajt daje, onda još jače. Dakle, dobili smo jedan nož, drugi nož i tri skauta. To vam je ukupno 194 dolara. Jel znate šta se radi u ovoj situaciji? Ovo. Ovo. Oh. Ne, u tim situacijama se radi ovo, jer znate zašto? Zato što ako vam sajt daje, daće vam i puta dva. Daće vam i puta dva. Ovo vam ništa ne bi rekao da nije spaj army jer smo najjači na cijelom svijetu. Od mene nemate skam, nikad vas neću sjebati i uveć ću vam govoriti istinu. Kad vam sajt daje, na muda igrajte, na muda igrajte uvek. Jer svi su u fazonu, čekaj da objasnim još jednom. Svi su u fazonu, ok, dao sam 100 dolara, sajt mi je dao 190 dolara. Zašto ne bi uzeli još 190 dolara? Nemojte da stajete kad vam sajt daje ljudi. Nemojte da stajete. Uzeli smo rukavice. Ok, dali smo 100 dolara, dobili smo 400. Ok? Sajt vam je dao. Nisam sam birao stranu, nit sam razmišljao. Sajt je automatski dao. Znači, kad otvarate kutije ili Sirwell Bull, otvarate pet puta. Jeste skupo, znam da jeste skupo. Ali otvorite pet puta. Ako ne želite si da daš onda uđete u Ultraviolet Case puta 5, dajem vam nož sad sigurno. Sajt, ako se jednom otvorio, otvorit će se i drugi put. Okej, okay, možda neće. <laughs> Okej, okay, možda neće, ali ako vam da 47 dolara, vi onda ispanete još veće mudo i umjesto puta 2, stavite puta 5. Ne birate stranu, ne birate stranu. Ok, možda vam sajt neće dati uvek. <laughs> možda sam se ja malo prevario. A, ali ovo je iskreno prvi put da mi se dešava. Uglavnom, kad me pusti, pusti me do kraja. Znači šta god ja odigrao, on će ga dati. Znači nebitno. Ali ok, dali smo 200 dolara, u plusu smo koliko? U plusu smo 374 dolara. Ok, prodat ćemo ovo i vratit ćemo 300 dolara što smo ušli, imamo 469 dolara. Uh, zamolio bih vas još jednom na uslugu. Dakle, uh, jako mi mnogo znači što ste tu, zamolio bih vas sve u chatu da uradite ono što ja radim. Dakle, uđite na moj livestream, kucate znak uzvika Skin Club. Opa, pardon, Skin Club, okej. Okay. Čekamo da izbaci ovdje link. Hoćeš li izbaciti? Šta je sa botom. Ok, izbacio link. Evo ga vamo. Uđete na ovaj link. Evo, ja ću prvi ući. Uđete na link. Nije nikakav virus, nije nikakav skem. Ako ste maloletni, molim vas, pitajte roditelje. Ako ste punoletni, ulazite na svoju odgovornost tačnije ako želite da uplatite pare. Ako kliknete ovdje get bonus imate 10% depozita preko mog linka. Naravno, idete na svoju odgovornost i ako ste malutni, molim vas, pitajte roditelje. A ako niste u situaciji da uplatite bilo šta, molim vas, uđite na ovaj link gdje sam ja ušao jer mi stvarno jako puno znači što znači da će u buduće biti giveaway i biti kontenta. Hvala vam puno, braću. Okej, okay, ajmo dalje, da čujem koju sljedeću kutiju želite da otvorite. Ja ću vam pokazati kako da profitirate. Pišite u chatu koju kutiju želite. Animal Club, Animal Club. Animal Club. Animal Club, ok, hajde da otvorimo bivšu Animal Club. Let's go. To vam dođe ova kutija. Dakle, u ovoj kutiji imate iste, to jest ne iste, nego slične iteme koje ste imali u prošlom Animal Clubu. Dakle, imate AVP Fade, imate Aquamarine Revenge, imate Shadow Daggers Marble Fade, imate AVP Hyper Beast, Asimov i tako dalje. Ok, ajde da vidimo ovako. Uh, dakle, da vidimo ovako. Kutija košta 30 dolara. Ok? Profit daje sve. Osim kumiča dragon. Ako da kumiča dragon, vi ste u minusu 2 dolara. Ili, ako ubodete neko od ova 3 skina koji je veći float. Znači, veće su šanse da ćete profitirati... Manje, šus, manje su šanse da će ti izgubiti. Ja smijem sad da se hladim, da će on meni dati prvu kumiča dragon. Evo gledajte. Ok, dao je ovo. Dali smo kutiju od 30 dolara u plus smo od 2 dolara. Ok? otvaramo 5 kutija. To je 150 dolara. Znači dajemo 150 zlora, siguran sam da će dati više od 150 zlora. Evo gledajte. A, ovo što je uradio, znači factory new, factory new, factory new. Ovo bacanje je trebalo da bude prošla ruka. Ok, u minusu smo... Neračunajočih, onih 2 dolara, sad smo minus 10 dolara, ok? Ajmo še eno 5 puta. Opet sem pogriješil, ok? Ajmo še eno. Ok, uh, definitivno se ne isplati da se otvara puta 5, ajde da otvorimo puta 1, ajde da puta 1, i dalje smo tu na 400 dolara, ok? Nismo u velikom minusu, ajde da da otvorimo puta 1. Hm. Ok, danas očigledno ne ide ova kutija. Uff, kako prođe taj AVP fade, brate. Kad god prođe ovaj AVP fade, uh, meni, meni, duša mi pukne ljudi, ne mogu da vam objasnim. Ok, A danas ako ste uplatili pare, nikako ne otvarajte ovu kutiju jer danas očigledno ne daje. Očigledno ne daje. A jedino što je pozitivno sa mog streama je da znate šta vi da ne radite, znači da ne trošite pare, očigledno ne ide ovaj case, šta to znači? Da se ne otvara danas ova kutija, tu kutiju apsolutno batalite, danas nam je Silver Bull dao dva noža, da će dati opet? šta se danas isplati raditi? Otvarati Silver Bull case. Jer dva puta daje dva noža. Ok? Znači, naučili smo da... Naučili, bože, ko da si u školi spaj, šta pričaš? Znači, Silver Bull daje dva noža, a Animal Club, bivši Animal Club, ne daje ništa. Što znači da danas ne treba da otvarate ovaj horrific case. Ako hoćete nam muda, otvarati Silver Bull, Ok? Znači, nikako. Jer će nam dati sad puta dva i će nas ispoštovati kao prošli put? Dva puta je uradio isto. Dva puta je uradio isto. Znači, dva put smo dobili dva noža i dva put smo dobili upgrade. Šta se dešava? U plusu smo 600 dolara. U plusu smo 600 dolara. Znači, ne vredi danas, ne vredi otvarati ovaj case, nego Silver Bull, koji će nam dati dva noža. Ok? Ovo govorim, sam sekund. Ovo govorim zbog vas, ne zbog mene. Ja sam sebi napravio koliko mi treba, ali ja nisam niko iskorišćava druge. Dakle, ovo je isto sreća, ne znači da će dati i vama, ali dva put prolazi ista šema. Ovaj sajt vam je čista šema, ništa drugo. I bitno je da ćete imati sreće ili ne. Ok? Koju sreću kutiju želite? E da, čekaj me, Deni. Jeste tu? Tr Trčije će puca i ubija, Jarane. Jeste tu? Da. Jeste vidjeli šta sam uradio na sajtu? Ne. A, šta si izvuk? Bukvalno sam izvukao šta ja na 682 dolara. Bukvalno, a, ova, ovaj sajt je čista šema, brad. Čista jebena šema i to je to. Dva puta radim istu stvar i dva puta bez razmišljanja mi odradi istu stvar. Šta se? Uz... Pa nisam ništa uzeo, ja imam na 682 dolara, ali uzet ću vjerojatno nešto jako, ali objasnijam ljudima Evo i... šta treba Ja gledam brate, koji ujerao protiv nas sa čistim wallhackom, Šta, matchmaking? Mhm. Uh -huh. Unlucky. Ajde... Imao je, imao je Čoban kill za nereseno, bret. I je omašio. Unlucky. E, Nikad Tu, sam, kill tu sam za dva minuta. Ajde, ajde, Neko mi je rekao u chatu pokaži kutije, dakle danas što je mene išlo su silver bull. Dva puta mi je dao dva noža. Juče mi ništa nije dao. Znači ova kutija mi juče ništa nije dala. Dok mi je ova kutija juče dala. Sad mi je apsolutno ne da. Ajde provamo još jednom. Ali mislim da ništa nećemo dobiti. Isto. Konstantno baca isto. Kad vidite da vam kutija ne da. Nemojte više otvarati. Nemojte... Znači dali smo 150 dolara. U minus smo 27 dolara. Šta? Jedino što može se odigrati na muda ovdje. I to je to. Ne može ništa više druge, da se odigra. Bukvalo ništa više. Ok, očigledno da ne da upgrade iz ove kutije. A je opet Ciler Bull. A je opet silver Bull. Opet je dao nož. Opet je plus. Očigledno da ova kutija ide. Znači ako vas ne ide ona kutija, ide vas ova. Ajde da vidimo da će nam treći put za redom dati upgrade. Evo, on nama treći put za redom daje upgrade. Treći put za redom. Ovaj sajt vam je čista šema, čista algoritam. Kad vidite da vam daje, uzmite mu još. Kad vidite da ne ide, nemojte više da uzimate. Lako. Tri puta za redom. Tri puta za redom. Šta želite više? Tri puta za redom na istu foru smo mi u profitu. Tri puta za redom. Ne raz, Znači, bukvalno vam dajem tutorial kako. Jedino je problem što treba uložiti malo više para, ali znate kako se kaže? A, ko, ko ne profitira, te neće dobiti, jako je lako. Znači, ne možeš ti da uložiš 10 eura i da očekuješ da ćeš profitirati 1000 eura. Sa tih 10 eura možda očekuješ 20 eura. Sa 10 eura ne možeš oči, očekuješ 1000 eura. Tako isto, sa 100 eura možda očekuješ 500. Sa 100 eura ne možda očekuješ 10.000. Nerealno je. Ovaj sajt vam je čist algoritam i čista šema i to je to. Priznaj šta si pio? Ništa, brate, stvarno danas ništa nisam pio. Evo, pio sam sofić, evo. Pijem ga i dalje, mislim, ono. Neću sad da dajem reklamu, ali evo, popio sam ovo. I bukvalno mrzim kad mi neko napiše Uh, ne znam ko je ispratio chat, ko je ispratio tačin stream kod Denija kad sam bio najviše iskan, kad sam bio cirke, kad se raspadate jebeno u životu i ne znate šta ćete. Uh, bukvalno sam dao savjet i bukvalno zašto bi ja sjebo ljude koji me gledaju, normalno ću im pomoći. Što, znači, vi meni pravite pare, vi mene podržavate, zašto bi ja vama rekao je učite na ovaj sajt da bi pukli? Zašto bi to radio? Ja automut, automatski gubim posao. Ništa, ali ništa što vam do sad nisam, što sam vam do sad rekao, ništa nije laž. Jedino što vam govorim, molim vas ako ste maloletni, nemojte, molim vas, nemojte bez odobrenja roditelja. Molim vas, nemojte uopšte se kockate, nepotrebno je. Ovaj sajt je nepotreban. Čekajte moje givave, ja ću vam dati i to je to. kaže ajmo opet silerbul pet puta ajde nikakav problem ajde evo vam pet puta opet Unlucky, Unlucky, tri puta je dao, šta sad? Ne može uvek braćo, ne može uvek, jebi ga. Možemo još jedan da probamo, ako hoćete, nikakav problem. Okej, okay. ne daje više, sad 100 posto neće dati ni upgrade. Ajde učitaj ga. Ne vjerujem ni upgrade da će sad dati. Možda i da što je najgore. Ne da. Ok. Sajt je krenuo da guta. Šta to znači? Da vas više ne ide. I tu treba stanete. Nema potrebe više da se ulaže novac. Dva puta je progutao. To je to. Stajete. Nema dalje. Zašto? Apsolutno više neće dati. I to je to. Ajmo da pecnemo neki kanter. I posle ovog idemo dalje Skin Club.